Sisačke bolnice jučer je dobio pismeno upozorenje. Smatrate da je to primjerena kazna? Znate i sami da o penalizaciji ne volim govoriti. Volim govoriti o tome da ispravljamo uočene disfunkcionalnosti. Mislim da je to pravi put. Ono što zahvaljujem županiji kao osnivaču i upravnom vijeću kao tijelu koje vodi i upravlja bolnicom, zahvaljujem na aktivnostima jer osim upozorenja ravnatelju izdali su naputak koji je puno važniji od samog upozorenja. Naputak i poziv na konkretne radnje je ono što je iznimno bitno jer je to način na koji ispravljamo uočene disfunkcionalnosti. Kao što znate, upravno vijeće je, osim ovog što ste vi rekli, dalo naputak ravnatelju da provede konkretne radnje koje se odnose na analizu rada u OHBP-u. Vrlo konkretno u 5 točaka od analize stanja, formiranja tima, isto tako izrade smjernice za prekomjerno opterećenje, izrade protokola za postupanje i određenog monitoringa, mislim u trajanju od 3 mjeseca koji je bitan za funkcioniranje sustava, poglavito OHBP-a. Prema tome, to je pravi način postupanja. Uočili smo određeni problem koji je nastao na način na koji uočen, nisam s time najzadovoljniji, ali je tako kako je. Zdravstvena inspekcija je obavila svoj dio rada, uputila je osim pisma upravnom vijeću u okviru svojih nadležnosti i drugim institucijama određene predmete, zahtjeve za postupanje, ali ono što je bitno i o čemu sad govorimo, to je postupanje upravnog vijeća na osnovu nalaza zdravstvene inspekcije i na osnovu dopisa koje je Ministarstvo zdravstva uputilo u upravnom vijeću. Ja sam zadovoljan sa takvim postupanjem, ono je više... Znači, zadovoljni ste s ovom kaznom? Ja ne govorim o kaznom, želim govoriti o drugim elementima samog dopisa koji su daleko važniji od kazne. Meni je zadatak kao ministru da ispravim ono što je nađeno kao pogreška i da unaprijedim sustav, da spriječim da se to događa u budućnosti. Kažnjavanjem, kao što rekoh, i penalizacijom se može postići, ali daleko je važnije otkriti te elemente koji su doveli do toga, njih spriječiti. A mislim da sa svim ovim vrlo konkretnim i jasnim uputama upravnog vijeća koje je dobio ravnatelj zdravstvene ustanove sa naputkom da o svemu izvijesti povratno upravno vijeće, mislim da se otklanja mogućnost ponavljanja ovakvog zbivanja o mogućnosti. Iz tog aspekta sam i više nego zadovoljen do sad učinjenim. A preostaje nadalje da pratimo te procese, da vidimo što će se dodatno detektirati, što će monitoring pokazati i kako će se situacija u konkretnom slučaju unaprijediti. To je ono što mene... Vi ste tražili zviždača, koje je zapravo dijelo te fotografije, jeste li pronašli? Ne, opet ste krivo informirani, nikakvog zviždača ja nisam tražio. Da, tražio sam onog koji je prekršio zakon o pravima pacijenta. Neovlašteno snimanje je kazneno djelo. Snimanje nekog bez privolje je kazneno djelo. Snimanje 2 pacijentice u takvom stanju je kazneno djelo. Ja vam ponavljam, to je mogla biti moja baka, vaša baka, to je neprimjereno ponašanje. Moj zadatak kao hrvatskog ministra je postupati u skladu sa hrvatskim zakonima. Ako imamo podatke, informacije o tome da su zakoni kršeni, onda moramo postupiti. A svima onima koji pokazuju i ukazuju na određene disfunkcionalnosti, ja mogu i zahvaliti na neki način, jer nam daje model i način rješavanja isti. Dakle, krivo ste protumačili, ja ne tražim zviždače, ja tražim one koji su kršili zakon. Da vas pitam, taj dan kada je zapravo izašla ta fotografija, ravnatelj je rekao da su obje pacijentice dobro, ispostavilo se da je pacijentica umrla isti dan. Nije li on kao zapravo rukovoditelj te bolnice trebao biti upoznat s tim slučajem ili je što lagao? Ovo je pitanje koje se već ponavlja, dakle je apsolutno neprimjereno da ravnatelj zdravstvene ustanove koji je zadužen za organizaciju rada iznosi podatke koji nisu utemeljeni. Da li on bio krivo izvješten, isto tako nije mi poznato, neprimjereno je to, to sam osobno osudio u više navrata do sada, osuđujem i sada, međutim ta činjenica nije imala nikakav neposredni utjecaj na zbivanje u okviru pružanja zdravstvenog procesa u samoj bolnici. Prema tome, nesmotreno, neadekvatno i za kritiku, ali nije nešto
što bi trebalo institucionalno ispravljati. Sa njime sam razgovarao, rekao da je neadekvatno i da mora biti dobro informiran kada daje javnosti informacije o tome što se zbivalo, iako ni svi elementi koji ste sada naveli o dinamici svega toga nisu bili posebno točni, ali nebitno je. Dakle, neprimjereno i to apsolutno kritiziram. Meni, kao ministru, je zadatak unaprijediti sustav i mislim da su sve odluke upravnog vijeća i više nego utemeljene i na tragu ispravljanja uočene situacije. Imali smo sada problema u...